E, meni ova priča oko Bitcoina izgleda tako dobro. Nije financijski savjet, nije kripto savjet. Međutim, kogod je dugo u Bitcoinu, kogod je dugo u kriptu, mislim da će svi reći da je ovo jedna dobra, dobra situacija za Bitcoin. Znam, banke su u krizi, dolaze tragične vijesti iz Švicarske, tragične vijesti iz Njemačke. Za banke, naravno, mnoge banke su u teškim situacijama. Mnoge banke su 2008. bile u teškim situacijama. Država kad to krene spašavati, ispadne još gore. Sve se prebije preko leđa građana. Kriza je dolje. Međutim, ja to gledam kao priliku. Kao jednu veliku mogućnost, kao mogućnost koju su možda naši roditelji ili naša starija braća ili ljudi koji su bili u svojim 30. godinama tamo te 2008. godine ili kad god su velike krize bile, tad su mnogi ljudi prepoznali prilike, ušli na vrijeme u razno razne projekte. Nije bitno da li je to kriptovalute, da li je zlato, da li je građevina, da li je bilo koji sektor. Kad su krize, kad mnogi kukaju, kad mnogi plaču na Wall Streetu, kažu kad je krv na ulicama, tad nastaju milionaši. E sad je krv na ulicama, ne zna se što će biti sa energentima, kakva nas zima čeka u Europi. Mnoge valute, mnogih država su doživjele svoj krah i sad tu dolazi kao Bitcoin, kao zakrpa, kao rješenje za mnoge probleme. Da li je Bitcoin rješenje za mnoge probleme? To će svako morati donijeti odluku za sebe. Međutim, evo ga, opet danas, jučer, širi se velika vijest, ludilo vijest. Da li je ta vijest naznaka da nas čeka eksplozija? Ja zaista ne znam. Međutim, pokazat ću vam jedan primjer. Već ste vjerojatno vidjeli ako pratite vijesti iz kripto svijeta da je iz Švicarske došla vijest iz Lugana da je McDonald's tamo odlučio primati Bitcoin kao sredstvo plaćanja. Bitcoin i Tether. Međutim, što to znači za Bitcoin? Da li je to najava da bi McDonald's možda u cijelom svijetu mogao povući taj potez? Ja ne kažem da je. Međutim, da li je? Što ako McDonald's povuče taj potez? U kripto svijetu je uvijek nešto što ako. Što ako se nešto desi, onda buy the rumor, sell the news. Svi kupuju dok se šuška. Kad se krene priča, cijena ode gore, onda svi prodaju. Evo sad smo vidjeli na primjeru Ethereum merge-a, na primjeru Cardana nedavno i tako dalje. Međutim, da li je sad ono kad se šuška? Pogledajte ovo, idemo. Baš me zanima jedna jako interesantna stvar. Ajmo pogledati. McDonald's je američka tvrtka prehrambene industrije, svjetski ranac, restorana, brze hrane, bla, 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 bla. E, sad ono što mene zanima je ovaj ovdje podatak. Prihod, ovo je za 2021. godinu, 23 milijarde dolara je njihov prihod. Wow! Čisto da pogledamo na koji market capu 23 milijarde dolara, koji ima približan market cap. Evo ga, XRP. Znači, cijeli market cap od XRP-a je jedan godišnji promet od McDonald'sa. Čisto da znate koliko je tu puno novca u igri. Međutim, ovaj njihov promet, 23 milijarde dolara, mene zanima koliko ljudi uđe dnevno u McDonald's. Pogledajte ovo. McDonald's ima 69 milijuna dnevno. 69 milijuna posjetitelja dnevno. Da li vi uopće rezonirate sada što je ovo? I onda se vraćamo na podatak da Bitcoina ima samo 21 milijun. I nema ga dovoljno za svih. I sad uopće nije bitno da li će sutra to biti McDonald's, da li će to sutra biti Amazon, da li će to sutra biti AliExpress, da li će to sutra biti bilo koji svjetski gigant. Kad prvi gigant kaže, jedan od top 10 najvećih svjetskih kompanija, kad kaže mi primamo Bitcoin kao sredstvo plaćanja, Bitcoin je budućnost, e onda imamo tu prvu dominu koja pada na ostale i sve se ruši i Bitcoin ide gore, eksplodira. To je samo moje osobno mišljenje. Nije financijski savjet. By the way, uvijek imajte na umu dvije stvari kod Bitcoina. U sljedeće dvije godine, recimo. Ajmo reći na dvije godine. Onda ćemo staviti tri stvari, pogotovo ako ste, recimo, iz Hrvatske. Prva stvar je, ako kupite danas Bitcoin i holdate ga dvije godine, nakon dvije godine ne morate plaćati porez na dobit koji ste ostvarili u kriptovalutama. To vam je u Hrvatskoj zakon. Znači, ako dvije godine holdate. U roku dvije godine očekuje nas Bitcoin halving. Znači, prepolavlja se 2024. Bit će puno, duplo teže će biti doći do Bitcoina. Znači, još jedan jako važan parametar. I parametar broj 3 koji nikad ne smijete zaboraviti. Novac se tiska svakodnevno u cijelom svijetu, Bitcoin se ne može tiskati, maksimalno ga može biti 21 milijun, u teoriji, u praksi možda koliko? 17-18 milijuna. Tako da, to su te neke stvari, nije bitno da li će McDonald's sutra reći ok, ispalo je super u Luganu, ispalo je top,
testni poligon, prošlo je, idemo sad u cijeli svijet, stavljamo Bitcoin kao sredstvo plaćanja, jer Bitcoin je budućnost. To ne mora biti McDonald's, to može biti bilo tko. I nije pitanje da li će netko. Pitanje je samo ko će biti prvi. Uvijek je dobro razmišljati o Bitcoinu dugoročno, svako mora donijeti odluku za sebe. Isto kao što vi morate sad donijeti odluku koji će biti sljedeći video koji ćete pogledati ovdje na kanalu i da li ćete dati like ovom videu ako se slažete. Vidimo se uskoro, pozdrav!